Amandman broj 36 Kluba zastupnika MOST-a nezavisnih lista. Hvala. Amandman se ne prihvaća. Obrazloženje iz dijela pravosuđa. Sredstvima na aktivnosti A641000 koje se odnose na redovito poslovanje općinskih sudova planirana su u iznosu koji je usklađen sa njihovim zahtjevima i u 2018. su viša za 4% u odnosu na 2017. Sredstva na aktivnosti A844003 koja se odnose na troškove stručnog usavršavanja službenika iz područja pravosuđa planirana su u iznosu koji je usklađen sa zahtjevom korisnika i u 2018. su viša za 30% u odnosu na 2017. Također se ne prihvaća preraspodjela sredstava unutar razdjela 110 Ministarstva pravosuđa na način da se smanje planirana sredstva na kapitalnim projektima budući se istima planira poboljšanje radnih uvjeta i smještajnih kapaciteta pravosudnih i kaznenih tijela. Što se tiče domene graditeljstva, u prijedlogu proračuna za 2018. i projekcije 2019. i 2020. na aktivnosti A664001 održavanje katastra zemljišta i uspostava katastra planirano je 15 milijuna, u 2019. 8 milijuna kuna i u 2020. 8 milijuna kuna. Ti su planirani prihodi iz izvora 43, znači prihodi posebne namjene, to su prihodi koji su nastali sukladno Zakonu o postupanju sa nezakonito izgrađenim zgradama. Državna geodetska uprava nema mogućnosti izvršiti traženu aktivnost u navedenom iznosu iz razloga što nema dovoljno potpisanih sporazuma sa jedinicama lokalne samouprave i isto tako za dio katastarskih općina neće se raditi izmjera nego će se raditi homogenizacija katastarskih čestica što je puno jeftinije i za to su predviđena sredstva na aktivnosti A664003. Očitovanje Kluba zastupnika MOST-a nezavisnih lista. Izvolite kolega Petrov. Poštovani, znači predložili smo ovaj amandman iz razloga što smatramo da se dodatnim ulaganjem u nove katastarske izmjere te obnove i osnivanja zemljišnih knjiga dokazano postiže povećana gospodarska aktivnost. Znači ako nam je stalo do rasta gospodarstva, do ulaganja u našu zemlju, onda ćemo taj dio i napraviti, ali onoliko koliko treba. Znači broj katastarskih izmjera koje još nisu u postupku katastarskog i sudskog izlaganja u ovom trenutku je oko 100, a prema dosadašnjoj dinamici prosječno vrijeme trajanja sudskog izlaganja je oko 5 godina. Neke već izvršene geodetske izmjere čekaju i po 10 do 15 godina. Ja bih volio da ovo uzmete u obzir. Ako već niste donijeli odluku da ovo prihvatite u ovom proračunu, a ja vas molim da razmislite o ovome za sljedeći proračun ili za rebalans ovoga proračuna, jer zaista ako želimo pripomoći svim onima koji žele uložiti u našu zemlju, onda je ovo preduvjet. Hvala. Tražim glasovanje. Glasujmo o amandmanu koji Vlada ne prihvaća. Amandman nije dobio potreban broj glasova.